Pozdrav svima! Porodica Edwards je živjela po sopstvenim životnim pravilima. Oni su živjeli u maloj kući u severnoj Arizoni. Niko od njihovih komšija nije tačno znao kada su se Cherry i Kyle tamo preselili. Oni su tu živjeli dugo vremena. Ovaj par je vodio prilično povučen život i nije voleo da priča o svojoj prošlosti. Ta prošlost očigledno nije bila laka, čim su tako izbjegavali razgovor o tome. Cherry je radila kao medicinska sestra u jednom prihvatilištu za beskućnike. Ljudi koji su bar jednom sreli ovaj čudni par u gradu, uvek bi imali osjećaj sažaljenja na ove ljude. Stvar je bila u tome što Kyle Edwards nije imao obe noge i samo je mogao da se kreće u invalidskim kolicima. Pričalo se da je ovaj čovjek izgubio obe noge u saobraćajnoj nesreći. To se desilo pre mnogo godina. Kyle je živeo od invalidske penzije, ali paralelno sa tim radio je i kao dispečer u jednoj transportnoj firmi. Kyleova žena Cherry privukla je još veću pažnju javnosti od njega. Ona je uvek nosila masku za lice, koja je skrivala veći deo njenog lica. Samo bi se videle oči i usta. Postojalo je nekoliko teorija šta se njoj zaista dogodilo. Jedni su verovali da je ova žena imala urođenu anomaliju, zbog koje je izgledala drugačije od ostalih ljudi i to je krila, a drugi su sugerisali da bi to moglo biti do njene religije i da je u njenoj veri zapravo običaj da se lice tako sakrije. Samo nekoliko ljudi je znalo pravu istinu o ovom bračnom paru. Pravi razlog zašto je Cherry prekrivala svoje lice bila je činjenica da je njeno lice bilo puno ožiljaka. Te ožiljke ova žena je zadobila u požaru pre mnogo godina. Uprkos tome što su na izgled bili drugačiji od ostalih ljudi, Kyle i Cherry su podigli dvoje dece. Oni su rođeni u razmaku manjem od 2 godine. Njihova starija ćerka Darcy rođena je kada su oni oboje imali po 40 godina. Mnoge njihove komšije nisu mogli da razumeju zašto su ovi ljudi odlučili da dobiju decu tako kasno. Ali ovi srećni roditelji nisu marili za to šta će okolina pričati, mislili su samo na svoje bebe, koje su neizmjerno voleli. Nekoliko godina kasnije rođen je i mali Patrick. 10 godina je brzo prošlo. Te godine su bile pune srećnih porodičnih trenutaka i svakodnevnih redovnih obaveza. Iako su Darcy i Patrick odrasli u atmosferi ljubavi i brige, duboko u sebi bilo im je neprijatno zbog izgleda svojih roditelja. Zapravo, njihova ćerka Darcy nikada nije pozvala nijednog druga ili drugaricu iz razreda da dođe kod nje na rođendan. A bilo joj je i prilično neprijatno kada je majka dolazila po nju da je pokupi iz škole. Majčina maska za lice i očeva invalidska kolica bili su krivi za tu njenu neprijatnost. "Mama, zašto uvek kriješ svoje lice? Moji drugovi u razredu me često pitaju za to. Čujem i da pričaju da si ti nekakva nakaza bez te maske." Upitala je Darcy majku za ručkom. Cherry se u tom trenutku samo čudno pogledala sa svojim mužem i odgovorila je ćerci, spuštajući svoj pogled: "Dušo, mislim da bi tvoja drugarica trebalo da obrati više pažnje na svoje učenje nego na moj izgled." Rekla joj je majka tada: "Ali mene drugari pitaju i za tatu. Zašto je on toliko star i šta mu se desilo pa je u kolicima?" Darcy je mirno to dodala na one majčine reči. Cherry ni u tim trenucima nije smogla snage da skine svoju masku, niti je bilo kad do sada pričala svojoj deci šta su ona i njen muž pretrpeli pre mnogo godina. Upravo je taj incident koji se desio izazvao da Kyle ostane invalid, a Cherry sakrije svoje lice pod masku. Vreme je prolazilo i ova deca su odrastala. Svakim danom kako su bili stariji, sve više su se udaljavali od svojih roditelja. Darcy je u tom periodu već završila srednju školu i spremala se da upiše fakultet. Cherry je bila veoma zabrinuta zbog toga i pokušavala je da pomogne svojoj ćerci. Nažalost, Darcy nije dozvoljavala svojoj majici da ide sa njom kada se upisivala na fakultet i prijavljivala za studentski dom. "Mama, molim te, nemoj da ideš sa mnom, a kada odlučiš da me posjetiš, molim te, prvo mi najavi unapred to," rekla je u jednom trenutku ova devojka svojoj majici. "Dušo, da li si sigurna da nećeš da idem sa tobom? Hteli smo usput da svratimo negde, da ti kupimo odeću za fakultet. Vidiš kako si lepa, trebalo bi da imaš i novu odeću," rekla je Cherry tada svojoj ćerci. Uprkos ovim majčinim argumentima, Darcy je bila odlučna. Naravno, Cherry je shvatala da se njena ćerka stidi što njeni roditelji tako izgledaju. Njen otac nema oba dve noge, a majka skriva kompletno lice. Ova devojka se tada očigledno plašila da će njeni budući drugovi iz razreda osuditi nju zbog takvog izgleda roditelja. Mesec dana kasnije Darcy je napustila kuću u kojoj je živela sa roditeljima i odselila se u studentski dom. Nešto kasnije, inspirisan pričom koju je Darcy pričala o studentskom domu, Patrick i njen mlađi brat je krenuo stopama svoje sestre, napuštajući svoju kuću. Ispostavilo se da su sada Cherry i Kyle ostali da žive sami u svojoj kući. Kako su sve više starili, postajalo im je sve teže da se brinu o sebi. Njihova deca, koja su ih u početku posjećivala svakog vikenda, sada su počela da dolaze sve ređe i ređe. To je naravno izazivalo mnogo tuge kod ovo dvoje ljudi. Nedugo zatim njihova porodica je pretrpela veliki gubitak. Koliko god se borio sa svojim invaliditetom, gospodin Edwards više nije mogao da izdrži. Jako brzo je dobio nekoliko hroničnih bolesti i jednog dana je preminuo. To se desilo 3 dana pre njegovog rođendana. Potpuno slomljena, Cherry tada je pozvala svoju decu da im saopšti ovu strašnu vest. Mama, strašno mi je žao zbog toga, ali možeš li ti sama da izneseš tu sahranu? Evo, neka ti komšinica, gospođa Parker, pomogne. Stvarno, imam u ovom periodu mnogo bitnih ispita i ne mogu da stignem na sahranu. Rekla joj je njena ćerka, Darcy. U tim trenucima Cherry nije mogla da zadrži suze, čuvši kako njena ćerka Darcy u stvari razmišlja. Jedino što je tada preostalo majci, ona je uradila. Spustila je slušalicu. Zatim je gospođa Edwards pozvala svog sina, Patrika. Iako je već unapred znala šta će i on reći, mladić je u tim trenucima tvrdio da je izuzetno zauzet i da ni on ne može stići na sahranu. Obećavao joj je da će doći jedan dan posle sahrane i srediti šta ima oko kuće, ali oboje su tada znali da se to neće desiti i da je to bilo još jedno od praznih obećanja. Gospođa Edwards je tada morala sama da sahrani svog muža. Stajajući tada pored groba svog muža, lila je gorke suze zbog svega što je snašla u poslednje vreme. Ona i Kyle su svoje živote posvetili svojoj deci, a sada te dece nema, da dođu bar na sahranu svog oca. U tim trenucima žena se osjetila kao da njena roditeljska ljubav i briga nikada nisu cenjeni. Nakon smrti njenog muža, činilo se da je gospođa Edwards jako brzo smršala, izgubila je dosta kilograma. Ona je znala da provede sate i sate gledajući sliku svog pokojnog muža i sećajući se njihovih lepih trenutaka. Cherry je od te silne tuge živela još 3 godine nakon svog muža i nakon toga i ona je umrla. Ispostavilo se da ona nije imala neke teške bolesti, zapravo je bila slomljena od samoće i tuge, jer su je nakon svog muža i deca napustila. Ispostavilo se da njihovih 2 dece nisu došli ni na majčinu sahranu. Sva odgovornost oko organizacije sahrane spala je na njenu komšinicu, gospođu Parker. Gospođa Edwards je tada sahranjena u maski koju je nosila ceo život. Niko od prisutnih na sahrani nije imao hrabrosti da skida njoj masku sa lica. Bili su uvereni da bi ona tako najviše želela, jer ceo život je provela sa tom maskom. Većina komšija tada je osudila decu gospođe Edwards zbog njihovog ponašanja i nedolaženja na sahrane svojih roditelja. Njihovi roditelji su u životu činili sve što su mogli da bi njihova deca sve imala. Darcy i Patrick su došli u njihov rodni grad 6 meseci kasnije. Zapravo i tada su došli samo iz interesa. Oni su u tim trenucima prodali roditeljsku kuću. Tu kuću od njih je kupio obližnji komšija i nakon što su mu ovi mladi ljudi predali ključeve, želeli su da se otarase svog starog nameštaja, kao i stare odeće njihovih roditelja. Uslov komšije bio je da Darcy i Parker očiste tu kuću, ne bi li im on bacio neke bitne stvari iz kuće. Darcy i Parker su na to pristali. Imali su želju da što pre to urade, kako bi dobili novac od prodaje kuće. Dok su pomerali jedan ogroman orman, ovo dvoje mladih ljudi bili su potpuno iznenađeni kada su iza njega našli stara drvena vrata. Ta vrata su vodila u neku nepoznatu prostoriju, za koju oni do tada nisu ni znali da postoji. Patrick je morao ozbiljnom snagom da razvali ta vrata, jer se videlo da nisu jako dugo otvarana. Njih dvoje su se osjećali prilično ushićeno dok su ulazili u prostoriju, koja je izgledala kao neka vrsta ostave. Upalivši svetlo, ovi mladi ljudi su ugledali jednu kutiju za cipele, koja je stajala na starom stolu. Sve je bilo puno prašine. Darcy je tada brzo otvorila ovu kutiju. I videvši šta se nalazi unutra, ostala je potpuno zapanjena. Zapravo, to je bila jedna zlatna medalja, izdata na ime njene majke, Cherry. Pored te medalje nalazio se jedan novinski isečak. Bio je potpuno požuteo, ali se i dalje moglo pročitati šta tu piše. Pogledavši tekst u tim novinama, samo je prosledila novine do brata i počela je tiho da plače. Taj članak je bio posvećen njenoj majici i govorio je o herojskom podvigu studentkinje medicine. Ona je uspela da spase nekoliko ljudi u požaru koji je izbio u strašnoj saobraćajnoj nesreći. Autobus kojim je upravljao Kyle Edwards udario je u jedan kamion punom brzinom i istog trenutka probio se rezervoar i sve se pretvorilo u jedan ogroman požar. Cherry je tada bila jedna od putnica u ovom nesrećnom autobusu. Pre svih ostalih došla je sebi i odmah je krenula u akciju spasavanja. Izvlačila je sama žrtvu po žrtvu i zapaljene olupine autobusa. U sudaru sa tim kamionom Kyle Edwards je izgubio oba dve noge. On je bio taj vozač autobusa. Još uvijek je tada bio svestan svega, ali nije imao mogućnosti da pomogne ovoj hrabroj devojci. Cherry se tada nije štedela, spašavala je ljude kako je znala i umela. Tog jutra Cherry, uz pomoć još nekoliko ljudi koji su se slučajno tu našli, spasila je sve putnike iz tog autobusa, kao i samog vozača, Kyla Edwardsa. Ova nesebična devojka u tim trenucima nije ni shvatila da je zadobila velike opekotine po svom telu i licu. Zapravo, tada nije ni razmišljala o tome, bila je u naletu adrenalina i gledala je samo kako da spasi sve te ljude. Cherry je nakon toga nagrađena tom zlatnom medaljom za hrabrost, a o tom njenom herojskom činu pisale su sve lokalne novine. Logično je da se Cherry nije previše radovala tim nagradama, jer je od tog dana morala da sakrije svoje lice pod masku. Nedugo posle toga napustila i fakultet i dugo je osjećala posljedice tog događaja. Cherry se ubrzo nakon svega toga preselila u drugi grad, gdje je niko nije poznavao. Nakon što je dobila posao medicinske sestre u skloništu za beskućnike, Cherry je nekoliko godina živjela potpuno povučen život. Htjela je da bude sasvim neprimetna u tom gradu, nešto nalik mišu. Nekoliko godina kasnije, mladić u invalidskim kolicima pojavio se na pragu njene kuće. Cherry ga je tada prepoznala kao vozača tog nesrećnog autobusa. To je bio Kyle, koji je izgubio oba dve noge u toj nesreći. Ovaj posramljeni mladić priznao ju je tada da je tražio dugi niz godina, a nedugo posle toga upitao je Cherry da se preseli kod njega, nagoveštavajući joj mogućnost veze i braka. Na njegovo prilično iznenađenje, ova devojka je pristala na to i tako se kasnije ispostavilo da je odluka o njihovom braku bila ispravna odluka. Oni su dobili dvoje dece. Darcy i Patrick nisu mogli da veruju kada su sve ovo pročitali u novinama. Njima su tada krenule suze iz očiju. Tada su odmah odlučili da odu na groblje i posete grobove svojih roditelja. Imali su samo jedan cilj u tom trenutku, da na grobu svojih roditelja potraže njihov oproštaj. Cijelog života stideli su se očeve invalidnosti i majčine maske preko lica, a zapravo nisu ni znali šta su sve ti ljudi morali da prođu, ne bili dobili njih kao decu. Tada su se Darcy i Patrick predomislili i odlučili su da ne prodaju ovu kuću. U posljednjem trenutku, pre nego što ih je komšija isplatio, tražili su da im on vrati ključeve i odlučili su da renoviraju kompletnu kuću. Za nekoliko godina i oni će dobiti naravno svoju decu. Jedini cilj im je bio da svojoj deci ispričaju o slavnoj prošlosti svoje bake i deke.